Dobar dan, 18. sati. Ja sam Sandra Križanec. Počinje dnevnik N1. Dali smo im najbolje uvjete. Američki IT gigant IBM u Zagrebu otvara globalni centar za tehničku podršku. 500 novih radnih mjesta već početkom sljedeće godine. Evo što još izdvajamo iz dnevnika. Dobili što su tražili. Pirotehničari Mungo sa Sladom potpisali kolektivni ugovor i prekinuli štrajk. Prije od očekivanja počela prljava predizborna kampanja, pravaši postavili uvjete HDZ u slučaju Milanović-Medison pred povjerenstvom za odlučivanje o sukobu interesa. Nastavlja se Erdoganov obračun sa svima koji se dovode u vezu s pokušajem državnog udara i dalje traju uhićenja i smjene. Borba za ribu, hrvatski ribari za obnavljanje ribarskog fonda, a talijanske kočarice vraćaju se u Jabučku kotlinu. Globalni gigant IBM donio je odluku. Svoj centar za globalnu tehničku potporu otvara u Hrvatskoj i to u Zagrebu. Od početka idućeg tjedna iz njega će 24 sata dnevno, 365 dana u godini pružati podršku svojim korisnicima širom svijeta. Usluge će obavljati na jezicima zemalja u kojima se koristi IBM-ovi sustavi, ali ističu da je to ipak više od običnog call centra. U njemu će biti implementirana najnovija tehnologija i softverski alati poput inteligentnog sustava Watson. Veliki projekt sa IBM-om ipak se realizirao. 500 radnih mjesta stiže u Hrvatsku i to visoko tehnoloških radnih mjesta koja će mnogo značiti u privlačenju novih sličnih projekata u Hrvatsku. Hrvatska je pobjedila pred mnogim drugim svjetskim konkurentima, iako nije poduzela nikakve dramatične poteze kako bi privukla ovu investiciju. Rekao bih da je bilo presudno da smo uspjeli dokazati u ključnim trenucima da su naši ljudi sposobni, da imaju i znanje i jezične vještine i da mogu preuzeti posao koji se od njih očekuje. Mislim da je to ključ. A onda sve ovo ostalo je gradilo zapravo jedan ekosistem koji je dao mogućnost da se ovo dobro. Ovo je jedna sjajna poruka. Jer kad jedan firma kao što je IBM, globalna firma, poznata brand, marka, je izabrala Hrvatsku, to što je, mislim, vrlo jasnu poruku da Hrvatska je otvorena, da Hrvatska može konkurirati i ne samo sa najboljima u Europi, nego i u svijetu. I tu trebamo biti vrlo ponosni. Sad se vjerojatno pitate, a koje smo to dodatne povlastice dali da ova radna mjesta dođu baš u Hrvatsku? Ja bih rekao da Hrvatska ima vrlo solidan zakon o poticanju investicije i IBM nije ništa posebno tražio, niti smo bilo šta posebno zahtijevali. Oslonili smo se na ono što u Hrvatskoj postoji u zakonskim okvirima. Što ne znači da se to ne može znatno unaprijediti. Prije svega u poreznom dijelu, porezni sustav koji treba temeljito i cjelovito reformirati i stvoriti ga na održivim i stabilnim osnovama, ali isto tako cijeli pravosudni sustav koji također treba stvoriti jednu dodatnu razinu stabilnosti. To su dodatni ključni elementi koji projekte i ulaganja ovoga tipa privlače ili odbijaju. I kad će gradnje? Pitate se već. Sad ću vas vjerojatno razočarati sa odgovorom. Nećemo graditi ništa. Dakle, mi ne gradimo, ali ćemo koristiti postojeće lokacije i tražimo prostor za najam. To je vjerojatno jedan od razloga zašto skrivaju visinu investicije. Priprema je počela još u vrijeme bivše vlade. Milanović se u New Yorku čak i sastao sa čelnicima IBM-a, a Oreškoviću je uspješno zaključio. Aha! Da barem mogu izvući još jedan ovakav projekt. Vjerojatno je bilo presudno to što je IBM u Hrvatskoj snažno prisutan više od 20 ljeća, a za globalni centar tehničke podrške treba jeftina, ali obrazovana radna snaga sa znanjem stranih jezika. Za neke druge, vjerojatno ćemo trebati baciti jači mamac, kao na primjer Rumunjska, koja je ukinula poreze na dohodak stručnjacima u IT-u. Za ovu vladu vjerojatno je prekasno da do kraja svojeg tehničkog mandata iz džepa izvuče neki veliki i sličan projekt. Na sljedećoj vladi je da poduzme sve te velike nužne poteze, dugo očekivane poteze, kako bi Hrvatska doista postala odredište svjetskog kapitala za ovakve investicije u tehnologije budućnosti. Ivan Hrstić, N1 Zagreb. U Okučanima je potpisan kolektivni ugovor za tvrtku Mungos i to u nazočnosti premijera Tihomira Oreškovića i ministra unutarnjih poslova Vlahe Orepića, čime je i službeno prekinut štrajk 30 pirotehničara. Razminiranje je opasan i naporan posao, posebice ovih dana kad je iznimno vruće. Naporno, kako kad, ovisi sve o terenima, jel? A ljeti je, još kad je vruće vani, onako, mislim, dosta teže raditi.
kad se znojimo pod svom opremom i tako. No Mungosi sada mogu biti zadovoljni. Potpisan je kolektivni ugovor. Tražili smo veću plaću, sa 13 bruto da se digne na 15. Tražili smo 0,5 za minuli staž. I dobili smo to, ali pod uvjetom da tvrtka ima dovoljno novaca da nam može isplatiti toliku plaću. Suprotno, plaća se vraća na staro. Sindikati su većinom zadovoljni, tvrde da sada treba raditi na tome da se svim pirotehničarima omoguće prava koje imaju Mungosi. Novi ugovori, prema onome što mi do sada znamo, osigurat će kontinuitet posla, jer ponavljamo što smo ponavljali u ovom štrajku, novaca za razminiranje sada definitivno ima i za ovu i za iduću godinu osigurano dosta novaca. Cijene koje se pripremaju su dovoljne da se ovakvi uvjeti kakvi su u ovom kolektivnom ugovoru mogu ispoštivati prema svim radnicima. U globalu sam zadovoljan, međutim moram reći da neki radnici će radi takvog obračuna plaće imati i zeru niže plaće. Zato što je bruto narastao za 2000 kuna, znači ulazi se i u porez od 40%, osobito mlađi dečki, što rezultira time da će imati i manje neto plaće. Kolektivni ugovor stupa na snagu 1. rujna, a do početka iduće godine trebao bi se napraviti granski kolektivni ugovor. Ministar Orepić tvrdi da će na taj način štititi pirotehničare. Napominjem da u ovom trenutku imate oko 550 ljudi koji neposredno razminiravaju, a imate 47 firmi koje se s tim bave, imate još plus, znači otprilike odnos jedan radi, dvojica crpe te ljude koji rade. Mi ćemo te odnose promijeniti i budite uvjereni dok se ja tu, tako će djelovati to. Na potpisivanje kolektivnog ugovora stigao je i premijer Tihomir Orešković, koji je potporu Mungosima dao još za vrijeme štrajka. Svaka čast ovim dečkima koji stavljaju svoj život na opasnost svaki dan da razminiraju našu Hrvatsku. Do sad sam čuo da smo nekih 70.000 mina već maknuli, da će do kraja ove godine cijela Slavonija biti oslobođena. Dove vlade će imati podršku i ove druge firme koje su privatne firme, ali koji također svaki dan stavljaju svoj život na opasnost. Mislim da su to zavredili. Hrvatska još ima preko 400 četvornih kilometara minskog područja koje se obvezala razminirati do 2019. godine. Kako sada stvari stoje, nije izgledno da će postići taj cilj. No danas barem jedan dio pirotehničara, oni koji su zaposleni u Mungosu, imaju bolje radne uvjete. Tina Kosor Giljević, N1 Okučani. Nastavlja se priča oko potrošnje javnog novca u Opatijskoj vili Kostabela. Cijeli je slučaj opterećen predizbornom kampanjom, sukobom MOST-a i SDP-a te odnosima u Agenciji za komercijalnu djelatnost. Ko je koliko pojeo i popio, polako ali sigurno postaje glavno političko pitanje ljeta 2016. Nakon što smo čuli koliko su jeli i pili naši političari, danas smo dobili uvid u navike njihovih gostiju. AKD je predočio troškove famozne vile Kostabela i njezini gosti u razdoblju od 2009. do 2016. godine. Dobili smo račune i troškove, no nimalo specificirano tko je i na što trošio. Sve se knjižilo pod kategorijama gosti vlade RH, gosti ministra unutarnjih poslova ili gosti državnog protokola. Tako primjerice doznajemo da je 2013. godine u srpnju iračka delegacija potrošila oko 98.000 kuna, slovačka 45, dok su najskromniji bili u kolovozu iste godine Crnogorci s oko 25.000 kuna. Cijelu ovu priču oko AKD-a upućeni stavljaju u kontekst pravog političkog rata između MOST-a i SDP-a. Nakon što su izašli troškovi, blagorečeno ne pretjerano skromnog premijera, poručio je da će platiti svoje račune. Danas nije imao volje odgovarati na to pitanje. Ugodan dan. Kostabele, ste dobili fakture? Možete jednu samo fotografiju. Nakon toga SDP optužuje MOST i njegovu strukturu u ministarstvu Vlahe Orepića da politizira s računima. Bivši ministar Ranko Ostojić tako jučer daje i pomalo neobičnu izjavu da se objavom troškova ugrozila sigurnost štićenih osoba. Nije ugrožena sigurnost nikoga, pogotovo ne štićenih osoba, i od gospodina Ostojića i od svih političara u ovim trenucima očekujem puno odgovornije i ozbiljnije izjave, komunikaciju tu s javnošću. I najmanji je problem vila Kostabela, ako smo već kod te teme, ima tu dosta otvorenih pitanja kad je u pitanju funkcioniranje i djelovanje AKD-a, ali po tom pitanju ćemo napraviti posebnu tiskovnu konferenciju za neko dogledno vrijeme.
A doista ima raznih otvorenih pitanja u Agenciji za komercijalnu djelatnost. Naime, smjenom vlasti smijenjena je, naravno, direktorica. Danas je zajedno s osobom u AKD-u zaduženom za upravljanje Kostabelom na bolovanju. U međuvremenu je u AKD ušla i krim policija, koja navodno istražuje angažiranje odvjetnika od strane bivše uprave, a koja sve te optužbe odbacuje. Ova priča, u kojoj se javni novac troši na posve netransparentan način, zasigurno će imati još epizoda. Petar Štefanić, N1. Umjesto o programu, političke stranke krenule su u kampanju provjerenim sredstvima, izvlačeći prljavi stranački veš. Idemo delat, no od delanja u gradu i u kampanji se umorio. Sveti Ilija je zagrmio, a Bandićeve fontane ostale su suhe. U probni rad pustit će ih nekoliko dana kasnije u subotu, a svoju viziju u punom svjetlu prikazat će u jeku predizborne kampanje. Znači, ću ponoviti kao tu čelost na Domislavom trgu. Evo, to je to. Sve što sam rekao sam ispoštivao ili većinu toga. Tako je, za razliku od SDP-a i HDZ-a, kaže, oduvijek poštovao ženske kvote na listama. Ne radi ljepote samo. Nego zato što mislim da su žene bolje suradnici. I da smo mi uz žene bolji šljakere. I da se više dokazujemo. To je jedna simbioza. Da. Kad bi kao ovi to nauče, neće plaćati kazne. Svaki je argument u predizbornoj kampanji dobar argument. No veliki ipak vole prljaviju igru. Ovo, na primjer, ove afere isto s ovim ljetovanjima i tako. Toga je bilo i bit će, ali sve to na kraju sad se taj prljav vešper. Tako da, bit će toga očito još sa svih strana prema svima. Most je pod sumnjom da položaj svog ministra unutarnjih poslova koristi za kampanju objavljujući podatke o ljetovanjima štićenih osoba. Cijelo vrijeme nastoji Ministarstvo unutarnjih poslova izvući iz klasičnog političkog djelovanja i tako ću nastaviti raditi dok sam na tom mjestu. Pod HDZ-ovom dirigentskom palicom navodno je nastala afera Madison, zbog koje je Milanović ispitan u DORH-u. Zbog toga što su novi, kako bi rekla, novi akter, gospodin Plenković u HDZ-u, on se poznaje sa Milanovićem, znači mislilo se da tu neće biti možda toliko prljave kampanje, samim time što neće biti niti tema iz 41. ili 91. toliko koliko je bilo ranije u Karamarkovoj eri. Međutim, sada vidimo da će se kampanja okrenuti na druge teme, a to su ta pogodovanja navodna, sukobi interesa, trošenje javnog novca. Sve teme zanimljive povjerenstvu za odlučivanje o sukobu interesa, a osobito poslovni odnosi poduzeća Milanovićeva prijatelja Infografik s državom, dok je šef SDP-a bio premijer. Dakle, mi ćemo vrlo vjerojatno zatražiti poslovnu dokumentaciju o tome i ukoliko iz onoga što prikupimo nešto će se učiniti kao moguće sporno, onda ćemo o tome na javnoj sjednici donositi odluku bilo o pokretanju, bilo o nepokretanju postupka. Srušila je već Tomislava Karamarka, no o Zoranu Milanoviću presudit će nakon izbora. Samo se Hrvatska stranka prava Ante Starčevića još nije uključila u kampanju. Ne znaju još tko su im prijatelji, a tko neprijatelji. Dakle, ono što sam poručio prijateljima iz HDZ-a, evo putem medija, da im je rok do četvrtka do popodne. Ako do tada ne dobiju poziv na sastanak u HDZ-u, Hrvatska stranka prava Ante Starčevića kreće u okupljanje desnice pod nazivom Domoljubna koalicija. Nikolina Zavišić, N1 Zagreb. Ministar obrane u tehničkoj vladi Josip Buljević, boraveći na Visu, komentirao je kako će Hrvatska znati zaštititi svoje interese i da će, ako Srbija ne bude poštovala dogovoreno u vezi s pregovaračkim poglavljima 23 i 24, to sankcionirati. Naš interes je nesumnjivo da Srbija napreduje na europskom putu, međutim, naš interes je također da napreduje isključivo europska Srbija. Hrvatska će znati zaštiti svoje interese i sasvim sigurno ćemo pratiti svaki korak koje Srbija bude radila i ukoliko ne bude poštivala dogovoreno i ukoliko se bude ponašala ne europski, mi ćemo imati način da to sankcioniramo. U nastavku dnevnika još jedna naša priča. Borba za ribu, hrvatski ribari za obnavljanje ribarskog fonda, a talijanske kočarice vraćaju se u Jabučku kotlinu. I svijeta. Turska je formalno osudila 99 generala za sudjelovanje u pokušaju vojnog puča.
Predsjednik Erdogan sazvao je sjednicu sigurnosnih službi koja je trajala satima i na kojoj su bili njemu lojalni zapovjednici. U međuvremenu nastavljaju se čistke po svim javnim institucijama. Vlasti su svim znanstvenicima i djelatnicima fakulteta zabranili putovanje u inozemstvo. Do sada je privedeno, otpušteno ili suspendirano 60.000 javnih službenika zbog navodne povezanosti s idejnim vođom koji stoji iza organizacije Puča klerikom Gulenom, koji iz Sjedinjenih Država i dalje poriče ikakvu umješanost. Predsjednik Erdogan bio je jasan. Ovo je borba protiv velike terorističke organizacije i traće tjednima, mjesecima, a možda i godinama. I zato pokušavaju naći legalni i sigurnosni okvir koji bi pomogao državnim institucijama da se bore protiv gulenista. Mislim da će biti još puno mjera koje će uvesti, promjena zakona, možda čak i promjene ustava, koji bi vlast učinile jačima u borbi protiv urotnika u državi. Mi vjerujemo kako je pokušaj puča iskorišten kao izgovor. Svatko tko je sudjelovao u puču treba biti kažnjen po zakonu, no u razdoblju poput ovoga nemamo mogućnost odvojiti nevine od krivih i to bi trebalo temeljito procijeniti. Možda smo spasili sudstvo od jedne ilegalne organizacije, ali sada druge preuzimaju kontrolu. Nažalost, iako se sad spašava od ilegalnih struktura, ne može biti neovisno, slobodno te obuhvaćati sve segmente društva. A CNN-ov Nick Robertson u glavnom gradu Turske Ankari obišao je neka mjesta koja su pučisti u petak napali. Politicians are returning to their parliament past piles of bomb-strewn debris. The post-coup cleanup is underway. There's a big blast hole down there. It appears as if that's where one of the bombs went off. But this is a whistle-stop tour. The government keeps moving us on. They're really frustrated. The international community doesn't seem to grasp that their democracy was targeted. That's what's making them angry. There are many victims here in Turkey. The Turkish society itself is a victim. And you are asking about those killers, the terrorists. Three bombs dropped here. 14 police injured. Forgiveness for coup plotters in short supply. If I was them, I would kill myself, the Secretary General of the Parliament says. They failed to kill us. They should be like the Japanese, have some honor, take their own lives. The next stop on this hasty government tour, the main police headquarters. They tell us this was bombed late at night, Friday night. The impact tearing through a cafe, shattering offices high above. Into this walks the Interior Minister. When you see the damage, sir, what do you think? Just a moment, please. I'm looking around and after that I'll... 2 minutes later, it's clear the reason is here is to talk to us. Teröre karşı, bu teröristlere karşı. This is treason, he says. Those responsible, there should be no place to bury them. They're terrorists. Next, the Special Forces base. Bombs slamming into their barracks. You can see all the blast fragments in the wall here. We're told 47 people were killed. You can smell it in the air. People still coming here to find out what happened. A night of confusion, still needing answers. The picture that's emerging, many government institutions targeted. Why did it fail, the coup? Because the president was able to speak, get people out on the streets. The message for coups going forward, if you don't control social media, you won't shut down the government. Back at the parliament, the ceremonial guard in his cracked cabin, back on duty. Nearby, the heavy entrance door unhinged, a metaphor for the country maybe, shaken and fractured. Nick Robertson, CNN, Ankara, Turkey. Policija je u centru Brisela opkolila čovjeka koji se sumnjivo ponašao i nosio dugačak kaput iz kojeg vire žice, izvještavaju belgijski medija, prenosi BBC. Policija je natjerala muškarca da klekne i digne ruke u zrak, te ga drže na nišanu. Prisutne su protuterorističke jedinice. Trgovine u blizini ovog događaja evakuirane su, a nekoliko ulica je zatvoreno. Nekoliko sati nakon početka akcije, policija je tvitala kako je situacija nepromijenjena. Sumnjivac je pod policijskim nadzorom, ali još uvijek nije uhićen. A francuski parlament je nakon terorističkog napada u Nici odobrio produljenje izvanrednog stanja u zemlji za još 6 mjeseci. Danas pak po prvi put stiže i potvrda o francuskoj vojnoj nazočnosti u Libiji. Vlasti su potvrdile smrt trojice specijalaca poslane ondje u borbu protiv Islamske države. Ivana Dragičević. Oštar je odlučan premijer pred Francuskom nacionalnom skupštinom. Nous nous posons
Svi se pitamo isto pitanje. Jesmo li sve učinili? Možemo li odgovoriti svima onima koji su izgubili djecu? Ali moramo izdignuti našu raspravu, izbjeći demagogiju, jer populizam vreba, spreman da iskoristi svaku priliku da zaplovi na povjetarcu neslaganje i podjela. Svaka nova podjela čini nas ranjivijim. Parlament je izvanredno stanje produljio za 6 mjeseci, što je bio prijedlog desnice. Charlie Hebdo, napadi diljem Pariza, Nica. U godinu i pol dana Francuska je postala najvećim europskim poprištem terorizma. Pred zemljom su dogodine predsjednički izbori. Radikalna desnica na čelu s Marine Le Pen grabi glasove. Nakon vojne intervencije u Mali, u službeni Pariz, prvi je stao uz bok Amerikancima u antiterorističkoj koaliciji protiv Islamske države u Iraku i Siriji. Istodobno potvrđeno je kako su trojica pripadnika specijalnih snaga ubijena u Libiji, što su već objavljivali francuski mediji i vlasti poricali. Ništa ne potvrđujem. Ministar obrane je u Washingtonu. S Amerikancima priprema koordinaciju napada koalicijskih snaga za oslobađanje Mosula. No provodi li Francuska specijalne operacije u Libiji? Specijalne postrojbe su ondje. I da, naravno, kako bi pomogle i osigurale da je Francuska prisutna svugdje u borbi protiv terorista. La Libye connaît également Libija je suočena s opasnom nestabilnošću. Zemlja se nalazi samo nekoliko stotina kilometara od europske obale i u ovom trenutku mi ondje provodimo opasne sigurnosno obavještene operacije. Tri naša vojnika koji u njima sudjeluju izgubila su život i ja im ovim putem pred vama odajem počast. A nekoliko stotina kilometara od europskih obala u Libiji državi potonulo je u kaos od ubojstva Muamera al-Gaddafija, već dugo je otvorena nova fronta i smješteno uporište Islamske države. Zemlja u političkom i sigurnosnom kaosu preko koje stižu izmučene izbjeglice iz podsaharske Afrike koje pogibaju u Mediteranu, zemlja iz koje pod Sredozemljem plin i nafta stižu do Europe. U novoj sigurnosnoj i vanjskoj politici Europske unije Francuska želi dati svoj obol, dok je druga fronta otvorena na domaćem političkom terenu. Ivana Dragičević, N1. Kritičar Putinove politike, bjeloruski novinar Pavel Šeremet ubijen je u eksploziji autobombe u središtu ukrajinskog glavnog grada Kijeva. Šeremet je bio domaćin jutarnjeg programa na popularnom radiju Vijesti, te je radio kao novinar za ukrajinsku pravdu. Bomba je eksplodirala dok je 44-godišnji Šeremet vozio auto svoje partnerice. U Ukrajini je živio 5 godina nakon što je napustio rusku televiziju zbog navodnog pritiska Kremlja. Ukrajinsko ministarstvo unutarnjih poslova nazvalo je napad brutalnim ubojstvom s ciljem destabilizacije situacije u Ukrajini. Velika Britanija odreći će se svog 6-mjesečnog predsjedanja Europskom unijom iduće godine zbog priprema za izlazak, objavila je premijerka Theresa May u oči svojih prvih sastanaka s njemačkom kancelarkom Merkel i francuskim predsjednikom Hollandom. Odgovarajući po prvi puta na pitanja zastupnika u britanskom parlamentu, May je rekla kako će se oštro zalagati da Britanija dobije najbolje moguće uvjete. Jasna sam kada kažem da Brexit znači Brexit i od toga ćemo napraviti uspjeh. Ono što trebamo raditi u pregovorima jest osigurati ono što su ljudi rekli oko kontrole slobode kretanja, ali također moramo ispregovarati pravi i najbolji sporazum o trgovini roba i usluga koji će koristiti Britancima. U rezultate se sumnjalo mjesecima, no od sinoć su realnost. Donald Trump na nacionalnoj republikanskoj konvenciji dobio najveći broj glasova i tako je i službeno postao kandidat republikanske stranke za predsjednika SAD-a. Trump će kandidaturu pak službeno prihvatiti sutra. Zahvaljujući manevriranju kroz procedure, pobjedu mu je donio New York, mjesto u kojem je bazirao svoje carstvo i u kojemu su veliku ulogu u kampanji imala njegova djeca. Kako ga čeka teška borba protiv Hillary Clinton, glavni fokus napada i kritika republikanskih guvernera drugog dana konvencije bio je upravo na Trumpovoj protukandidatkinji. U nastavku dnevnika uživo ćemo do Maksimira. Liga prvaka, Dinamo protiv Vardara, posljednji put u dresu Dinama hrvatski reprezentativac Marko Pjaca. Od idućeg tjedna prestaje zabrana ribolova kočaricama u Jabučkoj kotlini, poznatom rastilištu i mjestilištu u blizini najudaljenijeg hrvatskog otoka. Nakon godinu dana zabrane, talijanska i hrvatska strana opet se moraju dogovoriti hoće li loviti ribu ili neće.
U 2500 četvornih kilometara u eksteritorijalnom moru kod otoka Jabuke zabranjen je ribolov. Pravilnik o tome dogovorile su zajedno Hrvatska i Italija, a odnosi se na brodove iz obje zemlje koji koriste koče. Cilj je bio zaštititi vrstu oslića, škampi i grdobina te obnoviti riblji fond. No 25. srpnja u 24 sata pravilnik prestaje vrijediti, a novi nije dogovoren. Talijani najavljuju ponovni ribolov. Znanost je ustanovila da se tu u određeno vrijeme mrijesti škamp i oslić. To je ono što je najugroženije za sada u Jadranskom moru i mi ribari prvi put smo bili suglasni s time i dali svoj obol da se to zatvori. Nama je sad žalosno da jednostavno Talijani jednostrano, bez monitoringa, bez kontrole, bez znanja stanja koje je sada u Jabučkoj kotlini, kažu da će 26.7. otvoriti Jabučku kotlinu za rad. Iz Ministarstva poljoprivrede poručuju kako tek trebaju vidjeti rezultate kako bi mogli donijeti nove odluke. Pa najmanje bi trebalo još 2 godine da bi se vidjelo rezultati te mjere i što smo postigli, mislim da je najmanje 3 godine, ali mislim da je za broj jedan važno prvo vidjeti rezultate od prošle godine, koji su rezultati zatvaranja te zone, jer mi mislimo da su rezultati povoljni i da se nakon toga na temelju stručnih i znanstvenih podataka donese odluka o daljnjem režimu u Jabučkoj kotlini. Postavlja se pitanje što će biti s ovakvom mjerom te hoće li dosadašnja zabrana imati smisla ako od ponedjeljka opet krene veliki izlov ribe. To je tipična posljedica toga što mi zapravo nemamo nikakvu strategiju šta da radimo sa našim Jadranskim morem. Naime, da smo mi proglasili gospodarski pojas, mogli smo sada pokrenuti postupak, u stvari već i prije, pred Europskom komisijom i ne raspravljati se previše s Talijanima jer smo sa znanstvenim argumentima vrlo lako mogli dokazati da bi ovo područje trebalo potpuno zabraniti za kočarski ribolov. Problem je uočila europarlamentarka Ruža Tomašić, koja je od Europske komisije već zatražila da riješi bilateralno pitanje između Italije i Hrvatske, kada je posrijedi ribolov, strahujući da talijanski ribari pritišću kako bi se izlov po isteku zabrane dopustio. Znači, ako oni to naprave, onda je logično da i Hrvatska svojim ribarima dozvoli izlov, jer ne bi bilo fair ni pošteno da Talijani love, a Hrvati da ne smiju. A ako se to dozvoli, onda nismo ni ovu godinu dana trebali braniti izlov ribe u kotlini, jer krajnji rezultat je na kraju isti. Zato sam ja od komisije tražila da iskoristi svoj autoritet i osigura brzi dogovor između Hrvatske i Italije u slučaju kočarenja u Jabučkoj kotlini. S jedne strane Hrvatsko tehničko ministarstvo poljoprivrede, a s druge strane pritisak talijanskih velikih ribara da se izlov dopusti, okolnosti su u kojima se čeka postizanje dogovora Hrvatske i Italije. Mirela Bačić, N1, Zagreb. U sarajevskom kinu Meeting Point predstavljen je program 22. Sarajevo Film Festivala. Na festivalu će biti prikazano 39 filmova koji će se boriti za nagradu Srce Sarajeva iz kategorije kratkog, igranog i dokumentarnog filma. Ukupno će biti prikazano 50 filmova iz regije i 60 iz BiH. 22. Sarajevo Film Festival će ove godine imati 53 svjetske premijere, što ga svrstava u sam vrh europskih i svjetskih festivala. Natjecateljski program 22. Sarajevo Film Festivala i ove godine će u fokusu imati regiju u širem smislu koja uključuje 20 zemalja. Jedna od, ja bih rekao, najznačajnijih karakteristika čitavog tog regiona jeste da su to sve kinematografije u razvoju sa vrlo zanimljivim pričama, sa vrlo zanimljivim, talentovanim, novim, mladim autorima i to jeste naša karakteristika da naš takmičarski program uglavnom je fokusiran na nove, mlade autore. Stigli smo do sporta. Iako imaju značajnu prednost od 2-1 iz prve utakmice drugog predkola Lige prvaka, nogometaši Dinama ne mogu se opustiti u večerašnjem uzvratu protiv makedonskog Vardara. Idemo uživo do Maksimira, gdje će utakmicu pratiti naš Antonio Zavada. Antonio, osim rezultata, ipak je u prvom planu vijest o odlasku Marka Pjace u talijanski Juventus. Ovo je posljednja Pjacina utakmica s Modrima. Sandra, i sam Dinamo upravo tako najavljuje ovu utakmicu kao oproštajnu utakmicu njihove mlade zvijezde Marka Pjaca, koji još jučer potvrdio kako će mu ovo biti posljednja utakmica u modrom dresu. Sasvim je izjasno da će Pjaca karijeru nastaviti u talijanskom prvaku Juventusu, koji ove godine okuplja ekipu i kreće u pohod na ligu prvaka. Pjaca lani bio najbolji Dinamov igrač, a odlične partije na evropskom prvenstvu u Francuskoj samo su podigle njegovu cijenu, tako
tako da talijanski mediji nagađaju jer te cijene nikada nisu do kraja javne, kako je talijanski prvak Dinamu za usluge krilnog napadača platio čak 22,5 milijuna eura, čime je Pjaca postao najskuplji igrač koji je ikad otišao iz Hrvatske nogometne lige. Do sada je rekord držao Luka Modrić koji je prije 8 godina iz također iz Dinama otišao u Tottenham za 21 milijuna eura. Pjaca će večeras je takako dobro doći Dinamo jer iako iz prve utakmice imaju prednost od 2:1, ovo neće biti laka utakmica, Vardar se ovdje sigurno nije došao predati i Dinamo će biti potrebna svaka moguća pomoć. Ipak treba reći kako bi bilo veliko iznenađenje da Dinamo večeras ispadne, ne samo iznenađenje nego i šok onoj financijske naravi, jer Dinamo bi tako ostao bez čak 14 milijuna eura koliko donosi nagrada nakon plasmana u skupine Lige prvaka. Očekuje li se možda zbog Pjace, ali i promjene trenera veći broj navijača večeras? To je jako dobro pitanje. Znamo već koliko dugo traje ta agonija s navijačima ovdje na Maksimiru. Čak i prošle godine kada su ovdje u skupinama Lige prvaka gostovali evropski giganti Bayern i Arsenal, maksimijske tribine nisu bile pune. Znamo da već godinama oni najžešći navijači bojkotiraju klubske utakmice ovdje na Maksimiru zbog obitelji Mamić. Međutim, i tu se sada možda nešto i mijenja. Trener kluba više nije Zoran Mamić koji je klub napustio ovo ljeto, a još od zime je i Zdravko Mamić postao samo savjetnik kluba, iako on i tekako još prisutan ovdje. Aktualna uprava kluba međutim pokušava, tako se barem priča, da su sve češće te inicijative nagađa se u nekim sastancima između uprave kluba i navijača o tome kako bi se Bad Blue Boys ipak vratili na tribine, no to je još teško očekivati. Gotovo je sigurno da bi navijači inzistirali na najmanja dva uvjeta. Jedan bi bio ukidanje crnih lista, a drugi uvjet bili bi novi izbori u klubu po načelu jedan član, jedan glas, za što će uprava kluba gotovo sigurno teško pristati. Čekat ćemo očito još taj kompromis. Hvala ti za sada. Bio ovo naš reporter Antonio Zavada uživo s Maksimira. Posljednja priča prije vremenske prognoze. Usamljeni medvjed zajedno s drugim životinjama živi u strašnim uvjetima u kineskom akvariju i to unutar trgovačkog centra. Udruge su stavile fokus na njihovo stanje, te je uprava akvarija sada primorana na poboljšanje uvjeta za životinje. O sudbini tužnog meda više u prilogu CNN-a. Vjerujemo da će peticija uspjeti i da medo više neće biti tužan. Informacija o vremenu pripremila je Martina Ćurić. Dobra vam večer. Vratilo nam se ljeto, a s njim i vrućine, osobito na moru. Danas su temperature duž Jadrana prelazile 30. Najtoplije je bilo u Splitu i Dubrovniku, gdje su izmjerena 33 stupnja u hladu meteorološke kućice. Sljedećih dana bit će još toplije i na kopnu i na moru. Noćas će prevladavati pretežno vedro, uz tek pokoji oblak na sjeveru zemlje. Posvuda će biti suho. Tijekom dana bit će uglavnom sunčano, na moru i vedro. Poslijepodne uz povećan razvoj naoblake može biti i lokalnih pljuskova, osobito uz granicu sa Slovenijom, u Lici i Gorskom kotaru. Ipak, oblaci neće u potpunosti zaustaviti UV zračenje, tako da u većem dijelu zemlje očekujemo vrlo veliku opasnost od štetnih UV zraka. Ako ste u mogućnosti, izbjegavajte boravak na suncu između 10 i 17 sati. Puhaće većinom slab vjetar sjevernih smjerova. Na Jadranu u drugom dijelu dana očekujemo prolazno umjeren zapadnjak i sjeverozapadnjak. Minimalne jutarnje temperature na kopnu će biti od 16 do 18, koji stupanj niže očekujemo u Gorju, dok će na Jadranu biti između 20 i 22. Duga sunčana razdoblja uz pritjecanje toplog zraka sa sjeverozapada rezultirat će višim dnevnim temperaturama.
Na kopnu će živa u termometru doseći 30, dok bi na moru mjestimice mogla prijeći 33 stupnja. I idućih dana će biti sunčano, na Jadranu i vedro. Temperature će u gotovo cijeloj zemlji prelaziti 30. Dojam ljetnog vremena nakratko bi mogli pokvariti pljuskovi u unutrašnjosti. Osim na kopnu, oborina u subotu može biti i na sjevernom Jadranu, no i dalje će biti vruće. U nedjelju očekujemo jače na oblačenje s kišom i pljuskovima, a nije isključena ni pojava grmljavinskog nevremena. Na kopnu će malo osvježiti. Ako volite sunce i ljetne vrućine, uživajte do subote, jer nas nakon toga očekuje par nestabilnijih dana. Toliko o vremenu. Dnevnik je gotov, najnovije vijesti, ali one koje ste propustili možete pronaći na našem portalu n1info.com. U Dnevniku u 22 s vama je Ilija Jandrić. Želim vam ugodnu večer.